Ni četvrta vanredna sjednica nije donijela ništa novo kada je u pitanju normalno funkcionisanje zakonodavne vlasti u Banovićima. Ovaj put na predloženi dnevni red koji je utvrdio kolegi, nova većina se nije htjela izjašnjavati te su napustili sjednicu. Pošto nije bilo kvoruma, nije se mogao nastaviti ni rad sjednice. Gledat ćemo i moramo naći modus da nastavimo, da se dogovaramo, da vidimo, da probamo riješiti ovu nastalu situaciju. Iz stranke Demokratske akcije kažu da su predloženim dnevnim redom pokušali iznaći izlaz iz ove situacije, ali da zbog napuštanja sjednice od strane nove većine nisu uspjeli. Danas smo pokušali izaći iz te situacije, prevazići to. Predložili smo dnevni red, dakle, kako sam naveo, da se otkoči ova općina, da općinski organ uprave profunkcioniše i zajedno s njima zaposlenici, javne preduzeća. Međutim, to nije naišlo na odobravanje većine. Oni su, kako se rekli, napustili sjednicu. Odluka o primarnom finansiranju njihovim napuštanjem nije dobila potrebnu većinu, tako da vidjet ćemo šta će dalje da se desi. Četvrtoj vanrednoj sjednici prisustvovali su i predstavnici sindikalne organizacije općine Banovići, kao i predstavnici krovnog sindikata Federacije Bosne i Hercegovine. Izrazili su žaljenje neusvajanjem odluke o privremenom finansiranju i najavili borbu za ostvarivanje radničkih prava. Mi samo zahtijevamo, znači, da se ostvari naša prava, budžet, odluka o privremenom finansiranju, što je obaveza općinskih vijećnika koji su oni u skladu sa zakonom, u skladu sa svim obavezni donijeti. I ponavljam, ponovo mi ćemo nastaviti svoju borbu, iskoristiti sva zakonski dozvoljena sredstva protiv svih vijećnika općine Banović. Ja sam danas ovdje došao kao predsjednik centrale sindikata, najvećeg sindikata granskog u Bosni i Hercegovini. Mi smo došli da damo punu podršku našoj sindikalnoj organizaciji i ne samo sindikalnoj organizaciji, nego svim javnim ustanova što se tiče Banovića i svim građanima u Banovićima, jer stvarno nije korektno i nije u redu da se ne donese odluka o privremenom finansiranju. Iz krovnog sindikata kao vid rješenja i izlaza iz ove situacije vide i da načelnik kao izvršni organ donese odluku o privremenom finansiranju. Očigledno da načelnik mora donijeti odluku o privremenom finansiranju, jer građani i uposlenici u općini Banovići i u svim javnim ustanovama, oni moraju imati sredstva i moraju biti isplaćene plate u skladu sa zakonom. Saga o normalnom funkcionisanju zakonodavne vlasti u Banovićima i dalje se nastavlja. Posljedice trpe građani, uposlenici i svi ostali korisnici budžeta. Samo neke, kao što neko reče, hljeba i igara, ali ovdje hljeba ni na vidiku. I to do duše, kako za koga.